Protekla dva mjeseca svjedoci smo dramatičnih životnih izazova i promjena na globalnoj razini uzrokovanih virusom COVID-19. Nažalost, pandemija je u kratkom razdoblju vrlo učinkovito učinila ono što nam se činilo nemogućim, porušila brojne civilizacijske postulate i na taj način sasvim sigurno izmijenila našu svakodnevicu i promišljanje o životu. Ipak, naša današnja tema nisu crne brojke i statistike, još neotkriveno cjepivo ili kriza gospodarstva. Naime, za vas smo pripremili priču o životu nakon karantene, u kojoj je uz stres i strahove prekomjerno konzumiranje jela i pića bilo pravilo. A to pravilo, nažalost, uzrok je brojnih negativnih posljedica na naše zdravlje. U suradnji s našim stalnim suradnikom Brendom Novello predstavljamo inovativni program mršavljenja i oblikovanja tijela pod nazivom Fit and Healthy, koji se temelji na individualnoj podršci klijentima s ciljem gubitka viška tjelesne težine u što kraćem roku, te usvajanja pravilnih prehrambenih navika za ono najvažnije – boljitak zdravlja. Naglasimo da je program Fit and Healthy Brenda Novello svjetsku premijeru imao baš u Hrvatskoj. Doznali smo kako je sve započelo. Ideja o kreiranju programa mršavljenja i oblikovanja tijela zapravo je nastala kao rezultat potreba, želja i zanimanja naših klijenata. Uz vježbanje pod stručnim vodstvom, klijentima se prilagođava i plan prehrane, što u kombinaciji s led tretmanima oblikovanja tijela i kozmetikom brenda Novello garantira željene rezultate. 1300 salona prepoznatljive zelene boje u čak 17 država, kao i više od milijun zadovoljnih korisnika, nedvojbeno dokazuju kvalitetu španjolskog brenda Novello. Nema sumnje kako će certificirano, stručno i profesionalno osoblje klijentima pružiti uslugu na najvišoj razini i prema najvišim sigurnosnim standardima. Kome je namijenjen program Fit and Healthy? Ovaj je program namijenjen osobama koje žele izgubiti na težini, učvrstiti tijelo te poboljšati mišićno-koštani sustav, ali i osobama koje jednostavno žele imati pravilniju i zdraviju ishranu prilagođenu svojim potrebama i težini. Nepobitna je činjenica kako je zbog nedostatka vremena i užurbanog nekvalitetnog načina života sve više ljudi sklono debljanju. Sjedilački način života uzrokuje slabljenje mišića, a jedna od posljedica je i mlohava koža bez tonusa. Neki od ovih problema bili su svakodnevica i za 21-godišnju studenticu Tanu, koja se još početkom godine odlučila za program Fit and Healthy brenda Novello. Oduvijek sam se borila s nezdravim prehrambenim i životnim navikama koji su u jednom trenu negativno djelovale čak i na moje zdravlje. Za program Fit and Healthy odlučila sam se jer sam željela promijeniti određene navike, učinkovito vježbati uz stručnu pomoć te uživati u led tretmanima i kozmetici brenda Novello. Tijekom konzultacija stručno osoblje prikuplja potrebne informacije te kreira individualizirani tromjesečni program oblikovanja tijela koji uključuje plan prehrane te vježbanje kod kuće ili u teretani. Također, dva puta tjedno tijekom 6 tjedana Tana je uživala u led tretmanima brenda Novello koji oblikuju i konturiraju tijelo. Ovi tretmani predstavljaju bezbolan način mršavljenja i oblikovanja tijela, te toniziranje i učvršćivanja kože. Svjetlost dubinski prodire u kožu, te potiče mikrocirkulaciju i limfnu drenažu, a sinergija s gelom aktivira tvari poput biljnog kolagena, elastina i mentola, koji penetriraju u dublje slojeve potkožja i na taj način tope masne stanice i učvršćuju kožu. Naravno, bilo je iznimno važno promijeniti način prehrane. Kada govorimo o prehrani, Tana je uspješno promijenila određene loše navike, pa su jutarnje ispijanje kave na prazan želudac i kasne večere za nju postale prošlost. Zdrav doručak je postao temelj njene dnevne ishrane uz više malih obroka koji sadrže voće i povrće, te dovoljne količine vode za energiju tijekom dana. Bilo je vrlo važno i da Tana ima kontinuitet vježbanja u teretani, uz stručnu podršku dva puta tjedno, 30 do 60 minuta tijekom 3 mjeseca. Uz dodatne vježbe kod kuće te svakodnevne fizičke aktivnosti u trajanju od minimalno 30 minuta, Tana je otkrila svoj put prema zdravijem načinu života. Sve navedeno potvrdila nam je i Tana. Naravno, bilo je uspona i padova, kao i kriznih dana s primislima o odustajanju od svega, ali bila sam uporna.
Sada, nakon 3 mjeseca, zadovoljna sam rezultatima. Iskreno ne znamo koliko se kilograma manje radi, jer mi to i nije bilo primarno, ali pozitivan osjećaj i energija koju imam, kao i općeniti boljitak svakodnevnog funkcioniranja, dokazuju da je ovaj program za mene bio uspješan. Zaključak. Ovaj je program rezultat dugogodišnjeg rada i brojnih istraživanja, stoga vjerujemo kako će nakon života u kućnoj karanteni Fit and Healthy imati brojne poklonike.